Poštovani prijatelji, saradnici, simpatizeri, sportski aktivisti i gračice koji su igrali za KK jedinstvo EIDA u najslavnijim danima ženske košarke Tuzle, Bosne i Hercegovine, Jugoslave i konačno mlade gračice koji daju sve od sebe da slavno ime KK jedinstva EIDA očuvaju danas. Moram biti iskrena i reći da nikada nisam zamišljala ovaj trenutak u kome ću ja govoriti o našem treneru, našem IQ na ovakav način, ali eto, život nametne i takve okolnosti i bez obzira na težinu trenutka i emocije koji su neizbježne, ja ću jako sa tugom, ali svakako i sa ponosom izgovoriti ovih nekoliko rečenica. Vijest da je njegovo zdravlje narušeno nije me zabrinulo toliko koliko sam vjerovala u njegovu sposobnost da savlada prepreke koji su nađu ispred njega. Međutim, ovaj put opaka bolest je bila ta koja je prekinula njegov časni život i nas da se spoznajom da ovu životnu bitku nije uspio da dobije i ostalo nas da tugujemo i da učinimo sve da se priča o njemu sa ovim ne završava. Kako smo počeli? Naš trener je pokrenuo jedan kolektiv, jednu porodicu kojom prilikom je okupio igračice koje su se mogli uklopiti u njegovu viziju i planove koji su nama ponekad izgledali daleke i neostvarivi. Ali njegova upornost, autoritet, znanje, ljubav i nevjerovatna briga koju je iskazivao prema svima nama postepeno ulijevala nadu i vjeru u sopstvene mogućnosti. Sada je možda jednostavno i lako o tim govoriti, ali je teško, izuzetno teško razbiti sve postojeće barijere i predrasude i pokazati postepeno kako u nekim krugama da smo najbolji u Bosni i Hercegovini, Jugoslaviji i konačnoj grupi. A sve to za jedno relativno kratko vrijeme. Postali smo klub u koji su igrače dolaze sa svih strana, iz Novog Sada, Splita, Beograda, Banja Luke, Bijedne i Titograda, ali su igrači iz Tuzle i okolni mjesta činile kostur tima. Dolaze su igrači jer su vjerovali u našeg trenera, u naš rad, u našu Tuzlu, iako nije baš bilo sve lako. Sve to naš trener sjajno harmonizirao i stvorio jedan snažan, kompaktivan kolektiv koji imao dovoljno snage i znanja da stekne autoritet i sigurnost u sebe i da pobjedi mnogi do tada nesavladive jugoslovenske i evropske ekipe. Najkraće rečeno, na najbolji način opisao nas, sve skupa, naš grad, našu Tuzlu. Tuzla je potvrdila kao bezbroj puta do tada, a i poslije da je grad sporta, grad košarke i da ima nevjerojatnu publiku koja prati svoje igrače svuda gdje god da smo igrali. Sa velikim zadovoljstvom ću pomenuti predstavnike medija koji su našem razvoju uspjehu i uspjehu odigrali zaista veliku ulogu. Sve smo to mogli postići zahvaljujući našem treneru koji je najzaslužniji za sve rezultate koje smo napravili. Mislim da neću pogriješiti ako pomenem ovom prilikom i mnoge koji su učinili strukturu tima i klubu i kako žene, privredne strukture, političke institucije i razni pojedinci koji nisu bili zvanično upravi, ali su sve učinili da naš klub uspije. Na isti način, sa istom pažnjom, energijom i brigom radio za svim reprezentacijama Jugoslavije koji je vodio i postigao sjajne i neponovljive rezultate. Ima je autoritet i karizmu koja je bila izuzetna, neponovljiva, ali i teško dostignuta. Da je on čovjek za velike rezultate i kada je otišao u Španiju, nastavio je sa nevjerojatnim uspjesima kako u ženskoj, tako i u muškoj konkurenciji. U Valenciji je osvojio velike trofeje i grad i ekipe su ga priznale kao najboljeg trenera u njihovoj istoriji. On je jednostavno bio takav. Rad, veliko znanje, strpljenje, upornost i ljubav prema čovjeku je bio njegov recept za uspjeh. Da, otišao je u Španiju i nastavio svoju trenersku karijeru, ali on nikad nije otišao iz Tuzle, ni on, niti njegova porodica. Obostrana ljubav je učvrstila te veze. Bilo je tu mnogo njegovih prijatelja iz kluba, sporta, sa studija, jednostavno mnogih dni za kojima je provodio ljeta, šetajući po našem gradu, dolazeći u Medan, a svakako i posjećujući mnoge važne i tražne osvježenje na Panonici. Tako je bilo sve do pandemije. Pandemija nije prekinula komunikacije i nažalost teška bolest, mogućnost njegovog dolaska. Naravno da ne mogu izbjeći ovom prilikom da budem i lična. Ja sam došao u Tuzlu na nagovor trenera. Ovo je riječ u stvari ugrađeno sve što je njega krasilo. Bio nam je otac, staratelj, brižni pratilac naše ponašanje u školi, na ulici i svugdje gdje smo se kretali. Bio neosporni autoritet na terenu izvan njega, jednostavno gdje god smo igrali, gdje god smo išli i gdje god je on išao. Nakon okončanja sjajne karijere u KK jedinstvo EIDA i prekidom takmičenja, zbog ratnih okolnosti igrač se osjećao na razne strane i svoje karijere nastavio u raznim klubovima. U okončenju igrače karijere bile su uspješne u svom životu, kao što su bili adaptirali košarku. Uz to naša komunikacija sa trenerom nikada nije prestala.
Gdje god da je bio on, a gdje god da smo bile mi, on je uvijek brinio šta da radi, šta radimo i kako smo, i kako, ako je trebalo, bio je spreman da pomogne savjetom na bilo koji način koji je njemu bio na raspolaganju. Na kraju sa ponosom želim da se zahvalim našem treneru na način kako ja osjećam i šta mislim. Hvala ti treneru što si nas okupio, trenirao, pripremao za život, što si bio naš drugi otac i što si nas naučio da je jedan rad, upornost, ljudsko, disciplina i poštivanje pravila kolektiva donese rezultat. Naučio nas da gledamo naprijed i da idemo ka visoko postavljenim ciljima. Hvala ti što si vjerovao u nas. Hvala ti na savjetima za nas koji smo ostali da radimo u košarci. Hvala ti za strpljenje i spremnost da pomogneš svojim savjetom i svojom podrškom. Učinit ću sve da priča o tebi uvijek živi, da se tvoji rezultati i tvoja dobrota nikada ne zaborave. Neka ti je vječna slava i hvala.